Dobar dan, dragi naši gledatelji. Pozdrav u 23. emisiji Hrvatska košarka. Počinje ono pravo, počinju kvalifikacije za Europsko košarkaško prvenstvo. Naši momci večeras protiv Švedske u domu Dražena Petrovića, a potom je odlazak prema Amsterdamu, prema Nizozemskoj, gdje će Hrvatska košarkaška reprezentacija nastaviti sljedećeg tjedna kvalifikacije. Naš gost je Roko Ukić, povratnik u reprezentaciju i kapetan, i bit će interesantno vidjeti ga nakon određenog vremena u poziciji čovjeka koji svakako može donijeti korist hrvatskoj košarkaškoj vrsti. Prisjećamo se i onoga što se dogodilo protekloga tjedna, 9000 gledatelja u Zadru, velika završnica i uspjeh za košarkaše Zadra koji su nakon dužeg vremena, nakon 13 godina, ponovno osvojili kup Krešimira Ćosića. Dominik Mavra će nas prisjetiti na te trenutke, na te dane. Ivo Mikuličin je naš gost, govorit ćemo o knjizi koja je posvećena košarkaškom klubu Šibenik. Šibenka je velika košarkaška priča i bit će interesantno kroz razgovor sa gospodinom Mikuličinom dodirnuti te vrijednosti od Dražena Petrovića i ranije pa sve do današnjih dana. Biće vremena svakako i prostora za košarkašku priču vezanu uz djevojke i krećemo odmah sa našim košarkašima, sa hrvatskom košarkaškom vrstom. 18 sati, petak protiv Švedske u domu Dražena Petrovića i susret kojega najavljuje kapetan Roko Ukić. Imamo ispred sebe dvije kvalifikacijske utakmice, svi startamo od nule. Gore, imamo ekipu novu, puno momaka, sa ne prevelikim iskustvom, ali sa velikom željom za dokazivanjem, velikom energijom. Vidim već na prvim treninzima prisutno neko lipo zajedništvo, tako da ima, što bi mi rekli, ima se zašta uvatiti na početku, ali sad kako će to sve skupa izgledat, kad se podbaci lopta, niko od nas ne može garantirati. Međutim, nadamo se da ćemo uvatiti šta prije pravi ritam i da će sve te neke naše vrline doći na vidjelo i da ćemo igrati pravu utakmicu jer ona nam je prijeko potrebna da bi na pravi način ušli u same kvalifikacije. A bitno je zakotrljati taj kotač, pogotovo u nekom sumornom svijetu u kojem dosta ljudi ima vrlo jasnu misao ništa nije dobro, ništa više ne valja. Na neki način da se podigne atmosfera i uoči Splita i da se na kraju krajeva osigura taj mir u europskim kvalifikacijama. Pa slažem se, u jednu ruku onako dosta je prisutna ta negativna atmosfera, pogotovo sad s ovih zadnjih kvalifikacijama koje su realno bile jako loše, ne možemo naći neke lijepe riječi, koliko god se trudili za njih. Međutim, evo, ja nisam upoznat sa točnom činjenicom. Govore mi ljudi da se karte dosta dobro prodaju, da bi mogla biti dosta ispunjena, dosta ispunjen Dražen Odon. I to je samo, to opet govori u drugu krajnost, da su ljudi jako željni prave košarke, da ljudi košarku u Hrvatskoj vole. Sad na nama svima i koji smo dio te košarke na aktivni način, da ta košarka bude prava košarka i da ljudi koji plate ulaznicu, koji dođu, imaju šta i vidite, a ne samo da dođu zato što neko nosi reprezentativni dres, pa po defaultu da dođu pa da se razočaraju. Trebamo postaviti neke realne ciljeve s obzirom na kvalitet. Mislim da je Švedska idealan protivnik po mjeri, znači jedna respektabilna ekipa, ali nikako nepobjediva. I ukoliko budemo pravi, mislim da možemo i dobru prezentaciju napraviti i govorim početi jedan ciklus i za kvalifikacije, ali cijelu jednu reprezentativnu priču koja se veže i na sami kvalifikacijski turnir za Tokio, da sve to skupa ima smisla i da se u jednoj pozitivi, koliko god bila izlizana rič, stvarno je jako potrebna svima nama i da započnemo neki novi ciklus, ne samo kvalifikacijski, nego općenito ciklus što se tiče naše košarke. Ako rečemo da je zadnji, recimo, taj neki ciklus, nije bio najsretniji. Da. Ajmo sadržajno dvije, tri riječi više momcima koji ste ovdje zapravo dodirnuli. Znate ih naravno sve, ali ipak s nekima igrate prvi puta, na treningu je to sasvim drugčija priča. Koliki su njihovi limiti, mogu li se podići na nekih? Gledajte, ja bih vam stvarno lagao kad bih vam rekao sad da sam ja u dva treninga mogao doživjeti pravi kvalitet nekog igrača. Jako teško je tu vidjeti, ti moraš bar, ne znam, mjesec dana s nekim biti svakodnevno da ti možeš upoznati njegovu pravu vrijednost. Svi ti momci koji su tu imaju određeni kvaliteta u krajnjoj liniji, oni su to dokazali svojim prezentacijama u klubovima, inače ne bi bili tu. Veljko je dosta njih upozna i prošlo li to u Vegasu kad su bili na turneji i ima jako puno vremena za razmišljanje, da sabere sve dojmove i sigurno da iza svake odluke o pozivu on stoji osobno.
i da on garantira da će svaki taj momak prije svega biti pravi u smislu pristupa, a kasnije kvalitete. Tako da, što se mene osobno tiče, ja ih isto vidim na sličan način. Da ih sad idem analizirati jednog po jednog, mislim da nema pretjeranog smisla. Mislim da će oni sami pokazati svaki za sebe na utakmici koliko vride. Ja sam stvarno optimističan i sad gore na nama svima skupa da to izgleda kako treba. Dosta se priča o pritisku, o mentalnoj higijeni, o mentalnoj energiji. Je li ta mentalna energija zapravo činjenica da se stigne minus 10 u početku utakmice? Kako zapravo se skupiti da to pred punom tribinama ne bude loš detalj? Gledajte, niko od nas ne može garantirati da mi ćemo šutirati 50% 30 u utakmicu ili da će to biti neka pjesma od igre u smislu taktike, vjerovatno neće, smo tri dana skupa, međutim kako mi, tako i protivnici. Tako da ne može niko garantirati u smislu same kvalitete neko vrhunsko postignuće na samom terenu, međutim u smislu, zato se dosta inzistira na tom zajedničku pozitivu energije, jer tu se može u kratko vrijeme napraviti puno toga. Bitno je ako nešto krivo krene, ako ne znam, protivnik otvori utakmicu 0-8, ako pogodi neke teške trice, s obzirom da imaju kapacitet za to, ne bi to bilo nikakvo iznenađenje, da i publika i igrači na terenu ne klonu, nego da nastavimo igrati i da shvatimo koliko dobijemo, da nije to utakmica koja se mora dobiti 30 razlika. To je utakmica koja kako god da se dobije u bilo kojoj kombinaciji je dobra pobjeda i na taj način moramo biti svjesni svojih kvaliteta, ali opet se ne treba ni precjenjivati, ne treba tražiti nešto što se ne može napraviti. Jednostavno govorim, biti u nekom balansu i to što imaš, što se od tebe traži, napraviti na najbolji način. Treba postaviti stvari, ako mene pitate, na način da bi ne plasman bio apsolutni debakl. Mislim da to treba reći, treba naglasiti, ne treba se skrivati, tražiš neke alibije da ih nema. Apsolutno respektiramo sve tri reprezentacije. Apsolutno smo svjesni ukoliko nismo pravi da možemo ih izgubiti od sve tri, ali to je razlog više da budemo pravi i da budemo svak da može dati sve najviše od sebe, ne mislim samo u smislu borbenosti, nego i same kvalitete. E onda mi tu imamo ipak, ja mislim, kvalitet više u odnosu na neke reprezentacije, da budemo unutra, da zadovoljimo tu osnovno što se traži od nas, da se kvalificiramo na Europsko prvenstvo. To je ipak dosta daleko i onda će se skroz na drugi način o svemu tome pričati, međutim mi se opterećujemo onim što je sad, to su ove dvije utakmice na nama i da ih dobijemo, pogotovo u prvu kući i moramo učiniti sve da to bude tako. Dominik Mavra nam je poveznica između reprezentacije i onoga što se zbivalo u Zadru prije nekoliko dana. Mavra je pozvan u reprezentaciju, a u subotu je Zadar na čelu s njime osvojio trofej Kupa Krešimira Ćosića i to nakon 2007. godine. Mavra je odigrao fenomenalno, 20 košova, 9 asistencija i zaista interpretirao visoku razinu kvalitete. Na neki način posebno je interesantna i njegova priča nakon utakmice, još vruć sa košarkaškom mrežicom oko vrata i vjerujem da će vam ta priča biti jako zanimljiva. Baš i svjesna što smo napravili iz razloga što je ovo toliko veliko za ovaj grad, jer ovi ljudi ovdje toliko žive košarku i njima je toliko ovo velika stvar da ono, iskreno, nama je bio malo pritisak. Bili smo favoriti, jel, jer 10.000 ljudi je bilo između nas i iza nas. Tako da nije bilo lako, ovo stvarno nije bilo lako izvući. Ja jednostavno nema riječi kojima mogu opisati moju sreću trenutno. Kod dite rođeno ovdje, rano otiša, dugo me nije bilo i u mom povratku ovdje jedino ovome sam sanja da uzme trofej pred svojom publikom. Znam da je sada teško analizirati, ali 10 minusa, neka 25 minuta. Povukli ste baš vi, ali naravno i Australac i Ivanov. Tri ključne točke. Kako ste doživjeli te trenutke u kojima je ponovno minus i opet se malo i utiša dvorana? Pa to je bila je dosta onako teška situacija. Nismo izgledali dobro, djelovali smo onako indisponirano. I
Ali što reći, ja mislim da smo jednostavno virovali cijelo vrijeme. Ono, vira je bila u nama jer nismo mogli izneveriti sve ove ljude koji su nas došli podržati. Malo smo i promijenili obranu, krenuli smo preuzimati, mislim da smo tu i malo napravili nered u njihovo napadu. Onda Gilbo veže ona dva teška šuta, tako da ono, svake tu da pomalo, ali mislim da je bio ključ da nismo stali virovati. Cibona je sjajno gađala, to mora demoralizirati u jednom trenutku. Da, ne znam kako je na kraju završilo, znam da su na poremenu imali 7-14, što u ovakvoj atmosferi utakmice za trofej je strašna brojka. Tako da nije bilo lako braniti. Sve što obraniš, što stigneš, oni pogode na kraju. Eto, malo na kraju, kad je njih malo stao šut, jer bilo nerealno da toliko šutiraju, onda smo i mi preokrenuli utakmicu. Ludi učinak, 20 košova i 9 ili 10 asistencija. Najdraža utakmica u životu, daleko. Čestitam i nadam se da će takve utakmice biti u kontinuitetu i da će biti lijepih vijesti iz vas. Hvala lijepa. Šibenik je nevjerojatno važna točka u povijesti hrvatske košarke. Dražen Petrović kao ishodišna točka za sve one priče vezane uz Baldekin, za košarkašku šibensku pozornicu koja je nevjerojatno topla i lijepa. Ivo Mikuličin je napisao krasnu knjigu koju vrijedi definitivno pročitati, a mi smo tim povodom svakako zabilježili njegova razmišljanja i vjerujem da će vam ta priča biti jako emotivna i jako interesantna. Kako u Šibeniku uvijek fale jedno slovo, ja nisam onda polivalentan, nego sam poluvalentan. Dakle, ja sam u tri djelatnosti koja nekako utvaram si, uglavnom zanimaju prosječnog čovjeka, glazba, sport i novinarstvo. I zato mi nije bilo teško, a osim toga, usporedo sa tom glavnom profesijom sportskog novinara, ja sam bio i bez lažne skromnosti, visoko pozicioniran košarkaški djelatnik, saveznik košarkaški sudac, predsjednik Košarkaškog saveza Dalmacije, predsjednik registracijske Hrvatske u trenutku kad je Dražen iz Šibenke išao u Cibonu i član natjecateljske komisije Košarkaškog saveza Jugoslavije. Tako da, jednostavno sam se svakodnevno sudarao s tim gradivom iz knjige. Međutim, jasno je za neke podatke da je bilo potrebno kopati po starim novinama i došao bi kućaj sa olovom na prstima, crnim rukama, ali mislim da je vrijedno truda. Apsolutno imate pokriće za jednu ovakvu priču, međutim ovdje je potrebno jako puno napora na kraju krajeva. Nije to baš lagano izvesti na vidjelo dan? Pa, opet nešto bez lažne skromnosti. Ja imam tu lakoću stvaranja te stare novinarske škole. Druga stvar, htio sam reći da jučer jugoslavenska, a danas košarka, hrvatska, odnosno šibenska, da su bili urođeni u vrlo važna zbivanja u minulom i ovom stoljeću i nisam htio da ti mladi čitatelji ostanu bez drugih podataka. Šta ja znam? Te godine, na pamet sad govorim, možda i krivo, prvak je Cibona, a umro je Elvis Presley, eto, recimo tako. Šibenka i Šibenik, nekako prvenstveno vezani za Dražena Petrovića, neponovljenog Dražena. Međutim, Dražen nije jedini u ovoj knjizi, imate strašno puno interesantnih priča. Koje su vam figure osim Dražena još interesantne? Pa ja smjelo tvrdim, kao jedan od tajnika kluba, da šibenska košarka nije počela ni sa Slavnićem ni sa Draženom, nego je počela s jednom sjajnom juniorskom petorkom koju su činili Aco Petrović, Fabo Žurić, Predrag Šarić, Darijev otac, Nenad Slavica, Nikov otac i jedan zaboravljeni igrač, Goran Furčić, koji je igrao u Šibenki i prvoligaškom Kvarneru. Ta petorka
je prvi put otvorila vrata i oči nama Šibenčanima, jer ta je petorka s lakoćom pobjeđivala juniore susjednih jakih klubova. Recimo, ta je petorka dobila 20 koševa razlike, juniorsku petorku Zadra, u kojoj su bili sjajni igrači Ante Matulović, Petar Popović, Petranović, Obad, Zelić i tako dalje. Ali šlag je Dražen. Takva neponovljiva energija koja je podigla u tom trenutku razinu naše košarke do nevjerojatnih, zaista nevjerojatnih divota. Ja sam stjecajem okolnosti bio trener s kojim je prvi put u životu osvojio medalju. Bilo je to na kadetskom prvenstvu Hrvatske 79. Utakmica između moga kluba Osvita i Draženovog je završila kao Šibenka Bosna. Nije se znalo vrijedili zadnji koš. I onda sam ja pokojnog Vlatka Mamića Glavicu, jednog od najsjajnijih ljudi hrvatske košarke, zamolio može li umjesto Šibenke ići na prvenstvo Hrvatske reprezentacija Šibenskog saveza. I kad sam se vratio, rekao sam Biserki, Dražen je bolji od Ace, ona se skoro naljutila na mene, a nemam pojma zašto. Godinu dana poslije, ja sam shvatio svu filozofiju njegovu sportsku. Igrali smo na kadetskom prvenstvu Jugoslavije u Vogošći pored Sarajeva. Isto je bilo nekim zadnjim sekundama neki spor. On je uletio sa palicom za pokazivanje osobnih na centar da on intervenira ko sudca. Ja sam njemu rekao na večeri kao vođa puta, kažem, Dražene, ne možeš se tako ponašati. Ja mogu, ja sam neki košarkaški funkcioner. A on mi je odgovorio, ja ne mogu igrati ako nisam na granici incidenta, a incident nikad neću napraviti. Već tako mlad je to govorio. Tako, sa 16 godina. I promašene su priče da je on bio fair prema svojim suparnicima, daleko od toga. On bi rekao, oprosti Žurin, doda bi neku prostu riječ. On je bio prkosan i samo pozitivno, bezobrazan čovjek kao što je on, kao što je bio Pino Đerđa kod nas, može uspjeti. Dražen Petrović kao povijest, Dario Šarić kao nekakav nastavak i kao sadašnjost. Očekujemo od Darija da dosegne još neku višu razinu. Kako doživljavate njega i kontakte s njim? Kad je Dario u pitanju, onda je divna istina o dječjoj iskrenosti. Dakle, moj sin, a vaš kolega s HRT-a, Petar Mikuličin, je trenirao košarku. Jedan dan došao doma i rekao, tata, ima jedan mali koji je 2 godine mlađi od nas, a 2 puta bolji od nas. I ja smjelo tvrdim da je to logičan produkt jedne obiteljske atmosfere, jer Predrag Šarić je bio borac par excellence u bivšoj državi i na Baldekinu, a izuzetno talentirana je bila njegova majka Veselinka Crvak, koja je igrala u generaciji sa Danijel Nakić, i da je imala nešto bolji šut, ja mislim da bi ona bila sigurno najbolja hrvatska košarkašica. I on je sretan spoj njih dvoje. Mislim da je on toliko, kako bi rekao, pozitivan. A ono sve drugo što nema, to nije Bog dao. Jer on je igrao jučer u Filadelfiji sa Simonsom, koji ima 2-8 i igra pleja, a on 2-8 se negdje mota između četvorke, trice i petice. Da, šibenska priča traje dalje. Evo, ovog trenutka je Šibenka jedan veći od ostalih projekt hrvatske košarke. Toni Nakić je već tu na vratima reprezentacije. Šarić koji je igrao za mladu reprezentaciju. Ima tu još dosta mladih igrača koji mogu uspjeti. Pa imamo mi cijelu momčad u dijaspori. Junaković, Bađim, Radovčić, Gabrić, Širko, Bilan, sve to Šibenik. Mi smo očito talentirani za košarku, a uz to imamo dobro organiziran rad s mladima kroz školu košarke Dražen Petrović. Tu sad nastaju samo problemi oko toga koliku minutažu pokloniti mladim igračima. Recimo, kad sam promovirao tu knjigu, bio je Vlado Đurović, legendarni trener Šibenke, koji je rekao da su braća Ivišić.
NBA potencijala. 16 godina tek imaju. I da ih treba 4-5 sati dnevno zatvoriti u dvoranu. E sad dolazimo i do onih razloga zbog čega hrvatska košarka nije tako uspješna danas kao jučer ili prekjučer. Bađim, Kapo su sa 17 godina igrali u prvoj momčadi. Dražen sa 15, Komaz sa 16. A eto, neki naši šibenski mladi igrači ne mogu igrati sa mnogo više godina, dok recimo Tišma debitira u Realu. Baldekin kao šibenska utvrda, je li Šibenik kao grad i Šibenik kao klub prerastao tu malu dvoranu? Je li možda vrijeme da se raširi, proširi, da i uvjeti na neki način budu bolji? Meni osobno je najdraži projekt koji bi tu dvoranu pretvorio u isključivo košarkašku. S nekoliko zahvata, to bi bila dvorana koja bi u nekim optimalnim uvjetima primala 2500 gledatelja. To je budućnost Šibenika, jer Šibenik, ruku na srce, je urban grad, ali nije veliki grad. I mislim da kad bi usporedio sa Zadrom, gdje sad mi pričamo, da je već bila nemala greška što su i oni napravili velebnu dvoranu od 9, jer bi dvorana sa 5-6 tisuća bila sasvim dovoljna i primjerena i gradu i tradiciji. Pred sam kraj govorite o međunarodnim natjecanjima, donosite priče s Baldekina, govorite o zlatu i srebru Šibenika, o Draženu, naravno, i Dariju Šariću, o trenerskim meštrima Aleksandru Petroviću i Nevenu Spahi, o dubokim trenerskim tragovima, o šibenskom šušuru. Što ćete vi izdvojiti kao poziv našim gledateljima da uzmu ovu knjigu, da je kupe, da ju imaju na kraju krajeva nakon što ju pročitaju u svojoj polici? Pa ja ovako kažem, naslov je čisto lokal patriotski. Ali je nemoguće pisati o Šibenki, a ne spomenuti Split i Zadar, ne spomenuti Cibonu. Za sami kraj, najdraži košarkaš iz Šibenika, je li to Dražen po samoj tragičnoj sudbini i po svojoj nevjerojatnoj kvaliteti, ili možda ćete izvući neko ime iz rukava? Ne, najdraži mi je Ivica Žurić. Zločo. Zločo. Iz prostog razloga što radeći ovaj posao 50 godina, nikad nisam sreo igrača koji nije za svoju slabu igru tražio uzroke u patikama, klizavom parketu, tablama, nedodavanju. On je samo rekao meni, kad bi završilo poluvrijeme u kojoj je odigrao slabo, on je meni rekao, ja ne znam koji mi je vrag danas, nemam pojma. A koliki je bio talenat? Najbolje govori to da je u kampu američkom 1-1 pobjedio 500 najboljih mladih igrača iz cijelog svijeta. I bit ću slobodan da mu je bila mama Biserka, vjerojatno bi on i kao Dražen. Pred kraj naše emisije, poštovani gledatelji, nekoliko riječi o djevojkama, o prvenstvu košarkašica, o kupu na kraju krajeva, a sve će to pripremiti Ivan Stipčić. Proteklog vikenda nije se igralo prvenstveno kolo, osim jednog unaprijed odigranog susreta. Naime, na rasporedu je bilo četvrtfinale Kupa Ružica Megle Rimac, u kojem je sudjelovalo 7 prvoligaških i jedna drugoligaška ekipa. A ta ekipa koja nije dio elitnog ranga jest Mursa, koja je u svojoj dvorani Jug ugostila braniteljice naslova košarkašice Mrvešćaka. Međutim, nisu Osječanke imale previše šansi. Na poluvremenu je bilo 14 razlike, a na kraju plus 23 za Zagrepčanke. Lider prvenstva Raguza također je uvjerljivo slavila na gostovanju. U Rijeci su protiv PSV-a stale na 18 poena razlike nakon plus 12 na poluvremenu. Zanimljivo, dan kasnije Riječanke i Dubrovčanke unaprijed su odigrale i prvenstvenu utakmicu 14. kola prve ženske lige, a Raguza je opet upisala uvjerljiv trijumf. U još jednom prvoligaškom dvoboju Trešnjevka je ostvarila najuvjerljiviju pobjedu četvrtfinala. Ispratile su iz svoje dvorane ekipu Plamen Požege s čak 50 koševa razlike. Niki Mil, samo su jedan skok i jedna asistencija nedostajali do triple-dubla, a čak još tri domaće igračice ostvarile su double-double učinak, Anja Majstorović, Josipa Pavić i Marta Savić.
Daleko najneizvjesniju, zapravo jedinu neizvjesnu utakmicu u Višnjiku su odigrale košarkašice Zadra i Šibenika. Iako su gošće na poluvremenu vodile s 12 koševa razlike, Zadranke su povele sa 73-68 4 minute prije kraja, no Josipa Silov ubacila je zadnjih 7 poena na utakmici i donijela Šibenčankama plasman na Final Four. Domaćima nisu pomogla ne 32 koša i 13 skokova Ane Vrsaljko. Za trofej Ružice Megle Rimac tako će se od 4. do 5. travnja boriti košarkašice Raguze, Trešnjevke, Mrvešaka i Šibenika, a to su ujedno i 4 prvoplasirane ekipe na ljestvici nakon 13 odigranih kola prve ženske lige, koja se nastavlja ovog vikenda. Posljednjih 5 izdanja kupa osvojio je Mrvešak. I to je sve, dragi naši košarkaški prijatelji, u 23. ovo sezonskoj emisiji Hrvatska košarka. To je zapravo 99. emisija od kada radimo. Koncem 2017. smo krenuli. Nadam se kako će nam 100. biti uzbudljiva i protkana lijepim osjećajem pobjede Hrvatske košarkaške vrste i protiv Švedske i protiv Nizozemske. Toliko za danas. Lijepi pozdrav. Vidimo se u 100. za tjedan dana.